Dobar dan, otvaram konferenciju za medije Stožera civilne zaštite i molim kolegu Beroša da nas upozna s najnovim podacima. Izvolite. Želim vam dobar dan. Evo, u proteklih 24 sata u Republici Hrvatskoj imamo 11 novodijagnosticiranih osoba, što daje ukupan broj od 2207 COVID-19 pozitivnih bolesnika. Učinjeno je ukupno 47.480 testiranja, od čega 1409 u proteklih 24 sata. Postotak pozitivnih je 4,65. Od jučer nemamo preminulih bolesnika, tako da je broj u ovom trenutku 91 preminuli. Na respiratoru imamo 11 bolesnika, hospitaliziranih imamo 159, što je jedan manji u odnosu na jučer. Oporavljenih, odnosno otpuštenih iz zdravstvenih ustanova imamo 693, što je 9 više u odnosu na jučer, a oporavljenih kod kuće 1115, što je 15 više u odnosu na jučer. Ukupno oporavljenih imamo 1808, što je za 24 više nego jučer. Ako gledamo raspodjelu prema županijama, u Istarskoj imamo jednog novodijagnosticiranog, u Brodsko-posavskoj također jednog, u Koprivničko-križevačkoj županiji 4, u Zadarskoj 2, u Sisačko-moslavačkoj 1 bolesnika, te u Požeško-slavonskoj 2. Nakon ovih podataka osvrnuo bi se na jučerašnji događaj. Kao što znate, u Kliničkom bolničkom centru Split dogodio se propust. Zamijenjeni su identiteti dviju bolesnica koje su liječene u toj zdravstvenoj ustanovi, od kojih je jedna i preminula. Ravnatelj KBC-a Split, profesor Julije Meštrović, jučer me u poslijepodnevnim satima obavijestio o istom. On je posjetio ožalošćenu obitelj i izrazio je sućut, dok je zamjenik ravnatelja kontaktirao drugu obitelj. Telefonski sam razgovarao sa članovima obiju pacijentica. I dopustite mi da kažem sada dijelove onog što sam rekao i njima. Ovo što se dogodilo u Splitu veliki je i bolan propust za koji nam je žao što se dogodilo. Izražavam žaljenje i duboku sućut svima pogođenima. Za ovakav propust se mora utvrditi odgovornost. Nažalost, u Splitu je ovo već drugi slučaj pogreške. Zbog propusta, ravnatelj KBC-a Split, profesor Meštrović, je pokrenuo unutrašnji nadzor, a isto tako je uputio zahtjev za razrješenje sa funkcije ravnatelja KBC-a Split, o čemu će odlučivati upravno vijeće te zdravstvene ustanove. S druge strane, zdravstvena inspekcija Ministarstva zdravstva danas će započeti obavljanje nadzora u KBC-u Split. Trebamo vidjeti radi li se o nepoštivanju procedura i protokola ili o nečem drugom. Očekujem nalaz unutrašnjeg nadzora i nalaz zdravstvene inspekcije, a o utvrđenom ćete biti pravovremeno obaviješteni. Iako smo većinom danas mislimo u Splitu, ne bih volio zanemariti one koji nam pomažu, a danas slave svoj dan. Kao ministar zdravstva čestitam Međunarodni dan sestrinstva svim medicinskim sestrama i medicinskim tehničarima. Oni su tu danonoćno i skrbe za naše bolesnike, zbog čega su nezamjenjiva karika u lancu pružanja zdravstvene zaštite. Vi, dragi i cijenjeni medicinske sestre i tehničari, vi ste zavrijedili poštovanje svih nas uvijek, a pogotovo nakon pokazane hrabrosti i odvažnosti u borbi sa koronavirusom. Svjedočili smo vašim naporima i trudu u radu sa svim bolesnicima na očuvanju njihovog zdravlja. Još jednom želim vas puno sreće u nastavku obavljanja vaše profesije. Evo, toliko sam sada, hvala vam. Evo, možete postavljati pitanje, izvolite. Dobar dan, Valentina Balosna, ministar Beroš, za vas pitanje nastavno na Split. Jesu li te pacijentice bile COVID pozitivne i je li se njih od početka krivo liječilo? Dakle, jesu li odmah na početku bili zamijenjeni identiteti?
i kako se zapravo utvrdilo nakon, evo, malo manje od mjesec dana, ako se ne varam, da se radi o pogrešci? To su sad detalji o kojima je možda preuranjeno govoriti i izlaziti sa svime u javnost. Reći ću samo to da je KBC Split u vrlo specifičnoj situaciji, u tijeku smo epidemije, i oni su do sada napravili veliki napor i primali su nekoliko desetaka ponekad u danu teških bolesnika, od kojih su neki dementni i nisu baš kontaktibilni. Dakle, ovo ne govorim da opravdavam bilo koga, to su određene činjenice. Najvjerojatnije prema preliminarnim podacima je došlo do zamjene medicinske dokumentacije nakon hitnog medicinskog prijema i prilikom smještaja na bolnički odjel. Ono što je bitno napomenuti, ta pogreška nije uzrokovala bilo kakav propust u liječenju i nije uzrokovala letalni ishod kod jedne od bolesnica. Tako da se sve skupa uspostavilo kada je druga bolesnica vraćena u starački dom i kada je ustanovljeno da ona ne odgovara tom identitetu. Nažalost, vrlo velika pogreška sa kojom nema opravdanja. Možda docenta Capak, ako možete objasniti evo vašu jučerašnju izjavu što se tiče samoizolacije i izlaska na birališta, obzirom da je biračko pravo evo Ustavom zajamčeno, kakve će biti preporuke za ljude koji su u samoizolaciji, DIP-u, a isto tako i za ljude koji se nalaze u bolnici na liječenju, kako će se osigurati? Opustite meni odgovor na to pitanje. Dakle, o izborima odlučuje politika kad se raspusti Sabor. Za organizaciju izbora je zaduženo Državno izborno povjerenstvo. A što se tiče stožera, odnosno Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, ono će dati svoje stručno mišljenje onda i ako bude pitano. Tako da na tu temu nemamo više što odgovarati. Ostaje dalje to da će ljudi iz samoizolacije moći glasovati ili je došlo do promjene? To, dakle, pravila koja postoje, postoje. To nije uopće pitanje o kojem u ovom trenutku možemo razgovarati, jer kao što sam rekao, izbori niti su raspisani, Sabor nije raspušten, a Državno izborno povjerenstvo se nije obratilo Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo. Onda, i ukoliko se obrati, onda će zavod dati svoje mišljenje. Onda možemo sljedeće pitanje za docenta Capaka. Što se tiče povratka ljudi, hrvatskih državljana koji su bili na radu u Frankfurtu avionom, imamo jednog zaraženog u Istarskoj županiji, u Zadarskoj, ako se ne varam, jeste tu pohvatali kontakte koliko je ukupno zapravo ljudi bilo zaraženo na tom letu 2. svibnja? Dobar dan, želim svima. Dakle, mi imamo situaciju da je 2.5. letom iz Frankfurta se vratilo 74 ljudi skupa sa članovima posade. Među njima je bilo više radnika Đure Đakovića koji su se vraćali iz Švedske i od njih se prvi razbolio 5. nakon 3 dana. A sada u ovom trenutku imamo ukupno 9 radnika koji su pozitivni i koji su uglavnom iz županije Brodskog Posavske iz županije Požeško-slavonske. Osim tih 9 radnika, imamo u Zadru jednu osobu koja je putovala tim avionom, imamo u Sisku jednu osobu koja je također putovala tim avionom i jednog stranog državljanina koji je doputovao tim avionom u Istru, koji je također pozitivan. Svi ostali ljudi koji su putovali tim letom su kontaktirani. Neki od njih još nisu uspjele epidemiološke službe pronaći, znači dakle, gdje se nalaze. I upozoreni su na tu situaciju i određena im je mjera samoizolacije. Pa. Leona Šlegerte, jučer je rečeno da oni koji prelaze granicu samo tako ne moraju ići u samoizolaciju i danas vidimo da među ovima koji su u putnici ima zaraženih. Koliko je to potencijalno opasno i hoće li morati ipak svi ponovno u samoizolaciju? Dopustite mi na to pitanje, to je naravno povezano sa odlukom o izmjeni odluke o prijelazu na graničnim prijelazima Republike Hrvatske. Ta odluka je donesena zbog činjenice
koja je analizirana i u stožeru, naravno prije svega u Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo, da ta populacija prema dosad praćenim podacima zapravo ne pridonosi, kad govorimo o prijelazu u Hrvatsku preko graničnih prijelaza, ne pridonosi povećanju broja. Tako da znate da smo već sukcesivno određene kategorije poput vozača kamiona oslobađali obveze samoizolacije. Umjesto toga uvedena je pisana preporuka koja se svakom ko dolazi u Republiku Hrvatsku nalaže što bi trebao raditi, dakle ostvariti samo nužne kontakte i nužno izaći iz objekta u kojem je smješten. A što se tiče zrakoplova i svih koji su bili na tom zrakoplovu, na tom letu, i u ovom trenutku i u buduće će ostati mjera samoizolacije. Imamo li podatak o tome koliko je ljudi do sada prekršilo samoizolaciju i što se promijenilo u mjesec i pol dana kada oni koji su prekršili samoizolaciju se uspoređuju s bioteroristima, a sad se razmišlja o tome da im se dopusti izlazak na izbore uz masku? Ovo drugo što ste rekli je ili posljedica toga što niste čuli odgovor na prvo pitanje ili ne želite čuti odgovor na prvo pitanje. Reći ću vam da je negdje oko 1900 i ne znam 20 ili tako nešto ljudi koji su bili u samoizolaciji, za koje je policija utvrdila kršenje samoizolacije sukladno pravilima koja su propisana, i tu aktivnost će policija, odnosno policija kad utvrdi, to smo više puta objašnjavali na ovim našim konferencijama, o utvrđenom kršenju mjera samoizolacije obavještava Državni inspektorat. Dakle, to je samoizolacija koju propisuje Hrvatski zavod za javno zdravstvo, odnosno epidemiološka struka, nakon što ide tragom kontakata, koje je osoba koja je pozitivna na koronavirus, tako dijagnosticirana. Ovo drugo što ste pitali, to su samoizolacije koje su uvedene na graničnim prijelazima kao preventivna mjera, dakle to nije posljedica razgovora sa epidemiolozima, već za svakoga ko je ulazio u Republiku Hrvatsku mu je bila određena ta mjera, to se sada mijenja. Ja bih evo iskoristio priliku da vas upoznam i sa činjenicom da će Europska komisija sutra izaći sa preporukama o prijelazu granica Europske unije, unutarnjih granica i vanjskih granica, i mogućnostima aktiviranja turizma, i u tom kontekstu će se razgovarati o tome kako ne samo pojedine države, nego čak pojedine regije mogu sa svojim internim ili međusobnim, kako hoćete, sporazumima regulirati prijelaz granice kroz faze, jer svi smo zajedno suočeni sa zajedničkom borbom protiv širenja koronavirusa. Znate da postoji jedno takvo područje na Baltiku, sad se razgovara o drugim područjima zajedničke borbe, ali i pokretanja ekonomije ili u ovom slučaju turizma. Znate da smo i mi u kontaktu sa svojim susjedima, prije svega sa Slovenijom, ali i sa nekim drugim. Dobar, Marinković, Hina, za ministra Beroša. Evo, tjedan dana od kako je počeo raditi zdravstveni sustav u nekim normalnim okolnostima, pa dajte nam recite koliko se razina usluga povećala, kolika je izvršenost, to je jedna stvar. A druga koja se zapravo nadovezuje na ovo, a to je financijska strana, dakle, zdravstvenog sustava, gubici bolničkog sustava. Komunicirali smo prije krize od 9,6 milijardi minus od gubitaka. Koliko će to se povećati? HZZO očekuje par milijardi više zbog
neodgovarajućeg punjenja zdravstvenog proračuna, veledrogerijama, isto su prema njima su dugovi porasli. Dakle, što očekujete? I evo, o popuštanju situacije oko koronavirusa, kako ćete se nositi sa tim gorućim stvarima u sustavu? Da, ne znam da li da vam zahvalim na ovom pitanju, malo je preteško, ali počet ću sa aktivacijom zdravstvenog sustava. Dakle, mi smo prošli utorak i četvrtak napravili određene analize. Dobili smo određene podatke koje, moram priznati, nisu kompletne. Međutim, dobri su pokazatelji onog što se zbivalo. Dakle, utorak smo imali otprilike 36% izvršenja u odnosu na prošli mjesec povećano, a u četvrtak 43%. Dakle, nemamo još kompletne podatke za čitav tjedan, ali mišljenja sam da smo iznad onih predviđenih 30%, što je izniman rezultat s obzirom na ove epidemiološke mjere koje se i dalje provode i novi epidemiološki okvir i činjenica da ne možemo češće naručivati bolesnike, bilo na pregrade, bilo na određene terapijske postupke. Tako da smo zadovoljni sa ovom fazom prvom reaktivacije zdravstvenog sustava. A kad je riječ o financijama, vi sami znate da od početka svog mandata naglašavam da je to veliki problem i da ćemo morati napraviti određene reformske poteze kako bi konsolidirali zdravstveni sustav i kako bi ga učinili stabilnim. Nadalje, trebam reći da ovo vrijeme epidemije nije pravo vrijeme za nekakve temeljite analize, jer ovu godinu smo počeli u prvom mjesecu sa urednim prihodovnim i rashodovnim elementima, međutim, u drugom, trećem i četvrtom mjesecu oni su potpuno poremećeni, ali isto tako kako na prihodovnoj, tako i na rashodovnoj strani. No, činjenica je da je, na primjer, HZZO za mjesec travanj otprilike 400 milijuna kuna manje uprihodio. U svakom slučaju, mislim da tada kada smo govorili na početku mandata, nije bilo 9.6 nego 9.4, ali uglavnom dospjeli dugovi u ovom trenutku kreću se oko 4,2 milijarde kuna. Evo, hvala. Drugo kreću še jedan televizija, jedno pitanje koje nema veze s izborima, tako da se ministar može opustiti. Pitanje za profesoricu Markotić, vjerujete li vi i danas da su ljudi koji krše samoizolaciju bio teroristi, kao što ste govorili prije mjesec i pol dana, i za gospodina Capaka, jeste li se tada slagali sa gospođom Markotić da su ljudi koji krše samoizolaciju bio teroristi? Mi smo svi ovdje opušteni, gospodine Krešić, pogotovo kad ste vi nazvali našim presicama. Evo, ja pozivam profesoricu Markotić da odgovori na to pitanje, ali se ne bih složio vašom konstatacijom u kojem kontekstu postavljate ta pitanja. Izvolite. Hvala vam na kontekstualizaciji. Dobar dan, hvala lijepa. Dozvolite mi prvo da svoje ime čestitam svim našim djelatnicima, medicinskim sestrama i tehničarima, njihov svjetski dan. Oni uvijek vrijedno i dobro rade na ponosu cijelom zdravstvu i isto tako su pokazali koliko su organizirani, dobri i kvalitetni tijekom ove epidemije koja je nešto što svijet sigurno nas nije zabilježio, barem stotinu godina. Tako da, hvala im. Što se tiče konkretnog vašeg pitanja, vrlo lako je to odgovoriti. Dakle, svatko onaj tko je svjestan da je bio u kontaktu s nekim koji je bolestan i određena mu je mjera, odnosno date su mu informacije, bilo kako da se to zvalo, da može ugrožavati u određenom razdoblju nekog do sebe, naravno da je odgovoran za takvo ponašanje. Ukoliko su neke druge mjere izrečene u kontekstu kada je cijeli svijet, pa i mi imamo povećani broj bolesnika, pa su to bile mjere opreza, pa onda nešto drugo. Dakle, svatko onaj tko zna da je bio u kontaktu sa bolesnicima, dobio je upute kako se treba ponašati i krši takva to ponašanje, ugrožava to. Odgovor je jednostavno. Hvala lijepo. Da, ništa za dodati. I samo još jedno pitanje, ako može, ako se ne varam. Razmišljate li možda hipotetsko pitanje vezano za izbore, da izbori budu u subotu, s obzirom da je nedjelja dan koji je epidemiološki određen za dezinfekciju i za nerad dućana, s obzirom da bi to ipak značilo
veliku javno zdravstvenu opasnost. Jeste li možda razmišljali o tome da se izbori iznimno ovaj put održe u sudu? Ja vam se zahvaljujem što i ovom prigodom pokazujete svoj interes za zdravlje i živote hrvatskih građana. Margareta Đinović, KTV, u pitanju za ministra Beroša. Već ste prije naglašavali kako ste razmišljali, dopustili možda roditeljima da posjećuju imunokompromitirajuću djecu, ali što je sa specijalnim bolnicama diljem Hrvatske, primjerice evo i ovdje u Bistri imamo u Zagrebačkoj županiji, i roditelji žude za svojom djecom i djeca sigurno trebaju roditelje, pa evo da nam malo više kažete o tome. Vi znate da za sva naša promišljenja, postupke i upute temelj je u epidemiološkom promišljenju problematike. Stoga, kao što smo reaktivirali bolnički sustav, imali smo podlogu i temelj za to na promišljenju uputama epidemiološke struke, tako nam epidemiološka struka mora dati detaljni okvir i za takve slučajeve, dakle specijalne bolnice. Međutim, morate znati da ulazak virusa u takvu populaciju je iznimno opasan i vrlo problematičan. Stoga vas molim da nam dozvolite da još malo budemo oprezni i čuvamo te populacije naših bolesnika, poglavito potrebitih, da ih sačuvamo od ove epidemije. Hvala lijepo.